znam igrat nogomet na cijelom svijetu. Još se onaj momak tam fino igra. Kako bi ja volio igrat sa onim momkom tam. Baš fino igra, ali nemam patike da igram. On će mene nama otjerati. Tako mi je uvijek. Ali ode pokušati pitati ga. Što ste mali došao vam? Došao sam da te pitam, bi li mogo ja igrat malo sa tebom? Ne moraš vidjeti što kako te imaš papuč, nemaš ni patika. Hoćeš mi barem dati priliku da ti ja pokažem kako ja znam igrat. Uzao papuča od matre i došao meni ovdje. Nisu bitne patike, nego ko ima talenat, taj onda zna da igra u bilo čemu. Hajde pokaži, ne budeš znao, imaš ples kod mene. Bo mali zna igrati.